Dobar večer, poštovani gledatelji u Otvorenom. Ključni zdravstveni zakoni o obveznom zdravstvenom osiguranju i zdravstvenoj zaštiti upućeni su u javnu raspravu. Što donose? Jesu li siguran put prema dugo najavljivanoj reformi zdravstva? Hoće li rasti troškovi za pacijente? Gubi li zdravstvo 1.800.000.000 kuna prihoda od trošarina na duhan? Što se mijenja u domovima zdravlja i što donosi prelazak županijskih bolnica u državno vlasništvo? Gosti večerašnje emisije su Marija Bubaš, državna tajnica u Ministarstvu zdravstva. Dobar večer. Dobar večer. Nataša Ban-Toskić, predsjednica koordinacije obiteljske medicine, popularan KOHOM. Dobar večer. Dobar večer svima. Matija Posavec, međimurski župan. Dobar večer. Dobar večer. U Puli Mario Gazić, predsjednik Komore medicinskih sestara. Dobar večer. Dobar večer. I u Dubrovniku Nikola Dobroslavić, dubrovačko-neretvanski župan. Dobar večer i vama. Dobro večer, pozdrav iz Dubrovnika. Gospođo Bubaš, neki detalji iz ovog prijedloga zakona već su počeli curiti od jučer u medije. Što se mijenja najvažnije za pacijente? Trebaju li se ljudi bojati nekih većih troškova? Hoće li rasti ti troškovi? Pa nema potrebe da detalji cure kad su zakoni u e-savjetovanju i baš bi bilo dobro zapravo da čim više ljudi pročita te zakone i da to zapravo poanta je e-savjetovanja da prikupimo sve čim više komentara i da se zapravo zajednički odlučimo o tome želimo li to ili ne. Smatram da su promjene potrebne, ali neće se događati promjene na uštrb nego na korist pacijentima. Pacijenti neće doživjeti porast troškova. Sve ove promjene zapravo koje mi jednom riječu nazivamo reforma, one zapravo služe rješavanju ključnih nefunkcionalnosti sustava kako bi sa pacijentom u središtu zapravo mi stvarali bolje zdravstvo i bolje zdravlje za one kojima to treba, koji su u bolesti, a i za one koji nisu u bolesti da bi im kvaliteta života i zdravlje trajalo čim dulje. Gospođo Ban-Toskić, jeste li sudjelovali u izradi ovog prijedloga zakona? Jeste ga proučili? I koje su to nefunkcionalnosti sustava o kojima priča državna tajnica? Mogu vam reći da je KOHOM, i ja ispred KOHOM-a, sudjelovala sam u radu radne skupine za novi zakon o zdravstvenoj zaštiti. Međutim, održano je samo 5 potpuno insuficijentnih i kratkih sastanaka na kojima niti jedan prijedlog naše udruge, a niti drugih udruga liječnika nije usvojen. Što se tiče zakona o obaveznom zdravstvenom osiguranju, tu je održan jedan jedini inicijalni sastanak na kojemu su se članovi upoznali, nisu dobili nikakav radni materijal i to je bilo sve. Tako da smo zapravo jučer iza 5 popodne, kada su zakoni osvanuli o savjetovanju, tek vidjeli taj opsežni materijal. Moram priznati da to još detaljno nismo proučili, ali ono što smo vidjeli i što je nama najviše zanimljivo, s tim zapravo uopće nismo zadovoljni, jer ne vidimo nikakvo konkretno... Koje su to najvažnije stvari s kojima niste zadovoljni, a ono koje bi mogli ići na štetu pacijenata? Mi nismo vidjeli niti jedno konkretno rješenje problema koje imamo. Dakle, kako će se riješiti liste čekanja, kako će se poboljšati ishodi liječenja. Mi smo među najgorima, ako ne i najgori u Europi, po smrtnosti od kardiovaskularnih bolesti, dijabetesa, malignih bolesti. Najdeblji smo u Europi. Imamo visoku stopu pušenja među mladima. Naša primarna zdravstvena zaštita i pedijatrija, ginekologija i posebno obiteljska medicina potpuno su kadrovski devastirane. Lijekovi u Hrvatskoj su skuplji nego u zemljama u okružju. I mi zapravo ne vidimo što će to dobro proizaći iz ovih zakona u korist pacijenata i u korist zdravstvenih radnika. Ono što smo vidjeli je da su zakoni jako represivni. U njima se spominje puno novčanih kazni i za pacijente i za liječnike, osobito izabrane liječnike obiteljske medicine koji vode bolovanja. Govorite o bolovanjima. Tako je, o bolovanjima. Međutim, i za uskraćivanje zdravstvene zaštite i za neopravdano pružanje zdravstvene zaštite. I tu je jako puno zastrašivanja u smislu tih kazni. A u svemu tome, kadrovski nedostaci i rupe planiraju se popuniti sa netom diplomiranim liječnicima bez dana radnog staža
koji će se u jedan komplicirani sustav poslati raditi, a cijelo vrijeme će im te kazne negdje visiti nad glavom. Jel? I naravno, teško je zaočekivati kvalitetu zdravstvene zaštite od ljudi koji nemaju niti iskustva, niti specijalizacije. Bojimo se da to ne vodi ničemu dobromu. Trebalo je ući među kolege, na terenu, ordinacije, među pacijente, među studente, saslušati mlade liječnike, skupiti sve njihove primjedbe i prijedloge, uvažiti ih i tek potom ići u jedan široki konsenzus političkih stranaka, stručnih udruga i javnosti i pacijenata da bismo iznašli jedno zajedničko, dugoročno rješenje. Idemo do Pule. Gospodine Gaziću, dijelite li i vi to mišljenje? Jeste proučili zakon? Je li po vama strog? Pa evo, mi smo isto kao doktorica Bantoskić sudjelovali na tim sastancima radne grupe za zakon. Mi ćemo i sad proučiti da li su usvojeni koji dijelovi, oni koji smo mi predložili za izmjene, gdje smo davali komentare u samoj izradi zakona. Ono što je navedeno prije u samoj emisiji, da smo stvarno, možemo reći, i bolesna nacija po svim statističkim podacima, ali svi moramo se složiti da je zdravlje ustavna kategorija i zaštita zdravlja stvarno mora biti apolitična, kao i ova reforma koja treba ići i ide u smislu poboljšanja zdravstvene zaštite svih pacijenata, svih naših građana i svih nas koji smo uključeni u taj naš zdravstveni sustav kao naši dionici. Ono trebamo napomenuti da reforma kao reforma neće biti niti uspješna, niti dobro provedena. Ako mi svi dionici zdravstvenog sustava ne skupimo glave, možemo reći zajedno na okup, isto kao što smo to napravili i tijekom ove korone, kad smo u najtežoj situaciji svi bili zajedno i pokazali da možemo napraviti puno više od toga do nas nego što se očekuje. Ono što je bitno naglasiti da stvarno i reforma treba biti i je usmjerena ka poboljšanju i dostupnosti, ali i same kvalitete zdravstvene zaštite naših građana. Po vama, je li dobra ili nije dobra ova zakonska regulativa? Nova. Po meni osobno, zakonska regulativa mora postojati da bi se uopće i krenulo u samu reformu zdravstvenog sustava i zdravstvenog osiguranja, zdravstvenog sustava pogotovo što se tiče bolničkog sustava, gdje će bolnice preći pod u vlasništvo države, više neće biti županijske bolnice vlasništvo županija, gdje bi država na kraju imala, možemo reći, i nadzor nad svim zdravstvenim ustanovama. I sami vidite kolike su financijske dubioze ovisno od bolnice do bolnice i županije do županije, i samim tim na neki način će se i financijski posložiti situacija u zdravstvenom sustavu. Evo, sad ste dotaknuli se županijskih bolnica. Gospodine Posavec, možemo reći, županije imaju moć nad tim svojim bolnicama. Što onda vama to znači kada će sada, ako sve to prođe kao što bi trebalo prema zakonu, kada će vaše županijske bolnice otići pod državne? Pa nije stvar u moći. Stvar je u pružanju najkvalitetnije zdravstvene usluge stanovnicima na svom području. Hrvatska nije ista. Hrvatska je zemlja koja ima otoke, zemlja koja ima različitu gustoću naseljenosti od područja do područja. Lokalne potrebe stanovništva su specifične i naravno da vi najbolje kad živite sa građanima, kad živite sa pacijentima, najbolje znate kakve su njihove potrebe, u kom smjeru razvijati zdravstveni sustav. Mi smo prije 10 godina odlučili i rekli, mi ćemo prije svega jačati primarnu zdravstvenu zaštitu, jer je to osnovni preduvjet da na taj način rasterećujete udar pod navodnicima na bolnicu. Izgradili smo novi dom zdravlja, država je rekla vama to ne treba. Uzeli smo kredit i napravili sami da na taj način jačamo primarnu zdravstvenu zaštitu. Svakome tko je to htio, a u cilju zadržavanja mladih liječnika, smo ponudili koncesiju, odnosno mogućnost da imaju privatnu praksu na način da smo i raspisivajući specijalizacije zapravo promišljali što će biti za 5 godina. Kad govorimo o bolnicama, neke su veće, neke su manje. Vi imate županijske bolnice, opće bolnice, imate kliničke bolničke centre ili kliničke bolnice i oni nisu najveći potrošač u zdravstvenom sustavu. Ali recimo jedna županijska bolnica u Čakovcu u jednoj godini napravi 1.359.000 raznih medicinskih usluga, 615.000 pacijenata. Imali smo 2019. godine 15.350 hospitaliziranih pacijenata, 89.000 bolničko-opskrbnih dana. I jednostavno smo
promišljajući te brojke, razvijali sustav. Ako nam je stopa smrtnosti najviše od srca i krvožilnog sustava, razvijali smo interventnu kardiologiju, obnavljamo pedijatriju, abdominalnu kirurgiju, na taj način stvarajući uvjete za pacijente, ali i za motivaciju liječnika koji onda u toj situaciji mogu bolje raditi i uveli smo neki standard u, recimo, ne znam, onome što se nije radilo, resekcija neurizme abdominalne aorte ili telemetrijsko mjerenje intrakranijalnog tlaka sa još jednom našom ustanovom. Drugim riječima, ne možete vi promatrati iz Zagreba ili iz jednog centra nešto što su specifične potrebe, jer tada vam sustav postaje velik, sustav vam postaje trom i nije naravno svako područje isto. Da. Idemo do Dubrovnika. Gospodine Dobroslaviću, zapravo vi isto, ako se nam kao i gospodin Posavec razmišljate, pozdravljate reformu, ali ste protiv da županijske bolnice postanu državne. Da, mi pozdravljamo apsolutno reformu i u načelu je podržavamo, jer smatramo da premda nam je zdravstvo kvalitetno, a to se posebno potvrdilo u COVID krizi, očito postoje disbalans između usluga koje pruža zdravstvo, kvalitetnih usluga koje naravno i koštaju i onih sredstava koje država ubire za zdravstvo. Dakle, to treba svakako rješavati i neka druga organizacijska pitanja. Međutim, već smo iznijeli ministru na sastanku župana u ministarstvu s ministrom i njegovim suradnicima da mi smatramo neprihvatljivim da se prenose osnivačka prava županijskih bolnica sa županija na državu. I to argumentiramo na sljedeći način. Najprije smatramo da je to jedna nepotrebna centralizacija koja ide suprotno od nastojanja vlade i koraka koje je vlada napravila u decentralizaciji i priznavanju županijama one uloge koju smatramo i mi i vlada da županije trebaju imati. Nadalje, imali smo jedno veoma loše iskustvo prije nekih 7-8 godina, kad su nam bile nasilno oduzete županije, natjerani smo da predamo osnivačka prava državi na 4 godine i to se pokazalo kao posvemašnji fijasko. Dakle, ciljevi tog prenošenja da će bolnice riješiti pitanje dugova, da će riješiti pitanje organizacije, nisu postignuti i vratili su se bolnice sa višim dugovanjima nego što su one bile kad smo ih predavali. Što vam je rekao ministar Beroš na tom sastanku? Ima li šanse da se to promijeni i da ipak županijske bolnice ostanu u vlasništvu županija? Pa ministar je rekao da ćemo o tome razgovarati i da je upravo ovo e-savjetovanje i javna rasprava da su mjesta na kojima se o tome može i treba razgovarati. Ja ću još jedan argument ovdje iznijeti koji smo iznijeli ministru, a to je da smatramo da ciljeve reforme u bolničkom poslovanju mogu biti postignuti, a bez prenošenja osnivačkih prava. Naime, već i sad državna razina, ministarstvo, HZZO, apsolutno upravlja bolnicama i nema nikakva razloga da sve ono što misli postići u bolnicama, uštede, eventualne reorganizacije, sve to može postići bez prenošenja osnivačkih prava. Gospođo Bubač, dakle, e-savjetovanje je počelo. Koliko vi očekujete primjedbi, koliko ćete ih prihvatiti? Hoće li se nešto promijeniti, primjerice, oko županijskih bolnica? Naravno da će se na svaku primjedbu morati odgovoriti. To je poanta e-savjetovanja i to je obaveza. Koliko znači, očekujemo... ih prihvatiti? Pa svaku dobro argumentiranu primjedbu ne vidim razloga zašto se ne bi prihvatila. Mislim, sad možemo načelno govoriti, ja ne znam kakve će primjedbe doći. Žao mi je da se priča ili da je naglasak u ovoj reformi samo na bolnicama, jer reforma obuhvaća i primarnu zdravstvenu zaštitu, a liječnici u primarnoj zdravstvenoj zaštiti opterećeni su podosta administracijom, što je pokazala i analiza da su zapravo administrativni postupci porasli značajno. I posao, to jest koji su do sada radili, to jest način kako su radili, znači ta organizacija je u stvari
dovela do situacije sa zdravljem pacijenata kako je opisala kolegica Toskić. Mm-hmm. Znači, to sve što je opisala, to je netko, to zdravlje je netko isporučio tako kako je isporučio. Dakle, to su te nefunkcionalnosti koje treba rješavati da bi zdravlje ljudi bilo bolje. To je poanta. Što se tiče općenito reforme, njen cilj je unapređenje upravljanja, a unapređenje upravljanja znači između ostaloga i promjenu u odnosima moći, a shvatite to kako god hoćete. U svakom slučaju, najprije treba riješiti otpor promjenama, odnosno otpor koji izazivaju promjene u odnosima moći. I tako treba povećati zapravo upravljivost sustava. A tek kad sustav postane upravljiv, onda se može provesti reforma i očekivati poboljšanja. Dakle, cilj je zapravo na neki način povećati funkcionalnost sustava. Dakle, ništa se nikome ne oduzima, mm-hmm. nego se naprosto objedinjava. Da bi se mogla provesti reforma, znači uvesti kategorizaciju bolnica, napraviti mrežu javne zdravstvene službe, napraviti funkcionalnu integraciju, objediniti javnu nabavu. Dakle, sve su to stvari koje će komplementarno djelovati jedna s drugom. Dakle, objedinjavanje bolnica, objedinjavanje javne nabave, povećanje upravljivosti sustava, jednako rješavanje ključnih nefunkcionalnosti u sustavu, jednako bolja organizacija rada, bolje upravljanje ljudskim resursima, jednako bolje upravljanje financijama i sredstvima, a to znači i bolje zdravlje. Zakone očekujete da će biti prihvaćeni do kraja godine, a onda ta reforma bi zapravo trebala biti od 1. siječnja 2024. ako sam dobro shvatio. Gospođo Ban Toskić, kada govorimo o pacijentima, povećavaju se iznosi participacija za razne bolničke usluge pacijentima koji nemaju dopunsko zdravstveno osiguranje. Dakle, oni su, mogli bi reći, nadrapali. Pa tako piše u prijedlogu promjena Zakona o obaveznom zdravstvenom osiguranju. Što je tome uzrok i kakve analize su provedene, ja doista ne znam i vrlo mi je teško to komentirati. Međutim, ono na što bih ponovo stavila naglasak je što je, mi nismo vidjeli ništa konkretno u ovim prijedlozima zakona što će omogućiti pacijentima pravovremenu, dostupnu zdravstvenu zaštitu. Pogotovo ne na našoj razini, gdje smo mi kadrovski i organizacijski potpuno devastirani. A devastirani smo kroz niz reformi koje su se provodile još tamo od 96. do danas i koje su nas upravo dovele do ove situacije koju danas imamo. Ovo što danas imamo, to su ishodi svih proteklih reformi koje su se provodile uglavnom na način da su donošene u političkim kabinetima, iz političkih razloga, bez uvažavanja primjedaba struke. Pa i sada, zakon je u e-savjetovanju, bez da je uvažena niti jedna primjedba udruga. Zakon o obaveznom zdravstvenom osiguranju je napravljen, mi ne znamo gdje, tko je njegov autor, bez sudjelovanja pacijenata, zdravstvene struke. I što mi možemo očekivati da će se promijeniti kroz e-savjetovanje koje traje samo 14 dana, a da se u cijelom ovom prethodnom periodu nije uvažilo, kada god smo iskazali povjerenje u zdravstvenu administraciju i kada god smo šutili, nažalost, pogriješili smo. 26 godina smo šutili i zato smo sada ovdje. I sad, gledajte, ja sam jedna obična doktorica u službi svojih pacijenata i svojih kolega. I doista sam ozbiljno zabrinuta za to što će nam ova, ajmo reći, reforma donijeti. Gospodine Gaziću, jeste li vi zabrinuti i što po vama treba biti ključ ove reforme? Pa ključ ove reforme treba biti, kako je u njoj samo navedeno, dostupna i kvalitetna zdravstvena zaštita svim našim građanima. Može li to biti? Osobno, pa mislim da se svi moramo potruditi da tako bude, ne da može biti, već se svi moramo potruditi da ona takva i bude, jer to naši građani
zaslužuju. Ono što je možda bitno naglasiti da sve ove neki pokušaji reformi u našoj prošlosti su možda baš zato bili pokušaji, jer se uvijek kad se krenulo s nekom reformom koje su možda i bile dobre ideje, se uvijek negdje zastalo, naišlo se na neki otpor i vjerojatno se u neke političke svrhe uvijek od nje odustalo. Ono što moramo svi sjeti zajedno i dogovoriti se kako na najbolji mogući način provesti reformu zdravstva koja mora biti normalno u cilju zaštite zdravlja naših građana. U toj reformi imaju još, su navedeni i novi preventivni nacionalni programi, nacionalni i za rak debelog crijeva, dojke, i da se imamo jako slab odaziv u državi što se tog tiče. Treba uključiti sve resurse, pojačati tu preventivnu zdravstvenu zaštitu kako bi poslije ta kurativa bila što manja u našem zdravstvenom sustavu. Isto tako treba napomenuti da evo i sami upravljanje sa ljudskim potencijalima i sa ljudskim resursima u našem zdravstvenom sustavu je jedno od naglasaka u ovoj reformi. Možemo reći da smo u posljednjih 10 godina zanemarili zdravstvene djelatnike, napose medicinske sestre, gdje smo i mi pokušali utjecati na Ministarstvo zdravstva i dobili smo dobar feedback od Ministarstva i zdravstva i obrazovanja da se povise upisne kvote za medicinske sestre i na studije sestrinstva i u srednje medicinske škole kako bi nadoknadili manjak medicinskih sestara koji će nam se još u budućnosti će se još više povećati. Dobro, hvala vam. Gospođo Bubaš, rekao sam i u najavi, gubili zdravstvo 1 milijardu 800 milijuna kuna prihoda od trošarina na duhan. To ne znači da zdravstvo gubi, nego jednostavno Ministarstvo financija upravlja tim sredstvima i očekujemo da, to pitanje možete postaviti i Ministarstvu financija, ali očekujemo da će i dalje zdravlje biti ključna tema kada dođe do toga kako će se rješavati neki financijski izazovi. Mm-hmm. Činjenica je da postoje brojni financijski izazovi, ali isto tako činjenica da kroz ovu reformu trebamo moći i bolje upravljati financijama koje imamo i kojima raspolažemo. Što se tiče upravljanja, tu je onda ključno ne samo upravljanje ljudskim resursima, nego i materijalnim resursima, a samim time onda i financijskima, i onime što izlazi i onome kako se stvari odvijaju u sustavu. Inače, zvali smo mi u emisiju i HZZO, ali oni kažu da ste vi, Ministarstvo zdravstva, autor ovog zakona, pa ne bi ništa komentirali. No, pojavila se isto tako informacija... Čudno mi je da ne bi htjeli komentirati, ali dobro. Dobro. Okay. Sad ih nema, pa neka tako i ostane. Što je sa ovim najavom da će dio novca od automobilskog osiguranja 5% od svake premije osiguranja ići u zdravstvu? To nije kompenzacija za ovo oko duhana, jel? Ne. To je samo jedna, rekla bih, poboljšica. To je onako kako je trebalo biti i prije, sad je to samo iznivelirano i regulirano, mm-hmm, malo bolje. Gospodine Posavec, ako se ne varam, Županijska bolnica Čakovec ima i neke projekte koji su sufinancirani europskim novcem. Što se onda događa ako vi pređete u državne jasle? To onda znači da sve odluke oko razvoja i bolnice kao jedine sekundarne zdravstvene ustanove u županiji više nisu u vašim rukama, nego u rukama nekoga drugoga koji odlučuje šta vama treba, šta ne treba, i onda jednostavno to može ići u istom ili u lošem smjeru. I zato ja smatram da kad vi radite reformu, vi morate imati cilj što želite s time postići, morate odabrati način i morate definirati kriterije. Toga načina i kriterija, nažalost, nema. Zašto nema? Zato jer čim se u svakoj reformi govori o poskupljivanju usluga i čim se govori o objedinjavanju, pripajanju, ukidanju, kako god hoćete, to onda više gubi se onaj smisao prave reforme. Zašto nama reforma zdravstvenog sustava, ako smo detektirali neke probleme i ovdje večeras, ne bi bila da se u primarnoj zdravstvenoj zaštiti svakom timu u obiteljskoj medicini osigura administrator ili medicinska sestra? Zašto ne idemo probati funkcionalnu integraciju bolnica na način bolničkih odjela? Neke županije ili neke bolnice imaju neke odjele, neke nemaju, pa da se rade centri izvrsnosti za nekoliko regija. Zašto ne idemo motivirati liječnike da više rade? Sad su svi u istom košu, bez obzira koliko god rade, na način da se i smanje liste čekanja i da platite usluge bolnice od strane HZZO-a prema izvršenoj usluzi, a ne prema onome, pa
ako više napravite, to vam se ne osjeti. Dakle, postoji puno stvari koje se mogu napraviti bez da vi sad prelazi se u vlasništvo, to je rekao i župan Dobroslavić. Dakle, imali smo mi sanaciju bolnica prije nekoliko godina, pa ona nije donijela ništa. Ili kontrola javne nabave, ili puno tih stvari koje se mogu dogoditi. Kratko, što je sa domom zdravlja u Čakovcu? Jedan dom zdravlja, jedan zavod za hitnu medicinu, jedan zavod za javno zdravstvo, jedna bolnica, sve ono što se predviđa ovim zakonom smo mi već ispunili. Gospodine Dobroslaviću, idemo do Dubrovnika. Vi imate tu problem oko doma zdravlja, zar ne? Mi imamo 5 domova zdravlja. Oni su nastali prije mog prvog mandata u županiji, ali su sigurno nastali s razlogom. Zbog toga što imamo jednu zemljopisnu okolnost, da imamo otoke, da imamo dolinu Neretve koja je odvojena od Dubrovnika, udaljena od Dubrovnika, da imamo otok Lastovo do kojeg treba doći, treba nam 1,5 dan da dođemo do tamo, do Vele Luke nam treba najmanje 2,5 sata. Do tamo, i to je sigurno bio razlog zbog čega su nastale više domova zdravlja, i moram reći da nam se to pokazalo vrlo dobrim rješenjem, i razumijem nastojanja ministarstva i ministra kao nositelja ove reforme da bude jedan dom zdravlja po županiji. To smatram racionalnim pristupom, međutim moraju se po nama dopustiti neke iznimke koje će razriješiti ovo pitanje teritorijalne razuđenosti koju imamo mi na našem području. Dakle, nije ista situacija u svakoj županiji, neću druge naravno spominjati, svak ima svoju situaciju, svoje probleme. Međutim, mi imamo specifičnu situaciju i očekujemo da se to prizna, i o tome sam govorio također na ovom sastanku u Ministarstvu zdravstva, i rečeno je da će se i o tome razgovarati. Da. Biće izgleda zanimljivih ovih mjesec dana u e-savjetovanju. Gospođo Bantoskić, što vi želite najviše da prođe u tom e-savjetovanju od vaših prijedloga? Mi želimo da se u zakon unesu stimulativni elementi za privlačenje novih liječnika u sustav obiteljske medicine. Prije svega, želimo da nam se omoguće specijalizacije, jer prema Evropskoj direktivi još tamo iz 2013. godine svaki nositelj tima u obiteljskoj medicini morao bi biti specijalizirani liječnik. Danas nas je specijalista manje od 47%. Kvalitetu može pružiti samo dobro educiran, stručan, dobro opremljen liječnik kojemu je omogućena kontinuirana edukacija, koji ima definiran opseg, sadržaj, metode rada, siguran radni proces i koji ima dobra primanja. U ovom trenutku gotovo ništa od toga nije zadovoljeno, i zato je danas 33% liječnika starije od 60 godina i za 1 do 5 godina ići će u mirovinu. Istovremeno, samo ih je 150 na specijalizaciji, a oni nisu dovoljni ni da nadomjeste one starije od 65 godina koji još uvijek rade. Dakle, ono što u ovom zakonu vidimo, to je samo dodatno radno opterećenje, a ništa od stimulacije. Gospođa Bubaš sve piše. Da, mogu ja sad malo... Možete za kraj, možete zaključiti, jer evo, zadnja minuta je. Dakle, županija će imati u bolnici predstavnika u upravnom vijeću. Država je do sada sanirala gubitke svake bolnice, a bilo ih je. I upravo zato govorimo sada o financijskim efektima ove reforme. Postoji mreža javnozdravstvene službe koja je usuglašena i koja se donosi konsenzusom, pa kroz nju treba zapravo promatrati potrebe zdravstvenog sustava i potrebe stanovništva za onime što treba pružati zdravstveni sustav. Savjetovanje jest 15 dana, ali se može produžiti do 30 dana, i to naravno što bude više komentara, naravno da će se i produžiti. Izjednačavanje koeficijenata rada valorizacija rada svih specijalista će postojati na svim razinama, pa neće biti razlike ovo što kolegica govori.
Specijalizacije idu iz nacionalnog plana za oporavak i otpornost, tako da će preko 400 specijalizacija biti na primarnoj razini zdravstvene zaštite koje će koštati preko 500 milijuna kuna. I izrađivat će se i stručne smjernice koje će onda doprinijeti tome da se ujednači rad. A što se tiče sastanaka za reformu, i sindikati, i komore, i zbor koji objedinjava stručna društva i udruge bile su prisutne. Ja sam kratko u Ministarstvu zdravstva, ali nisam vidjela ni jedan dokument u formi papira, a kao reakcija na one materijale i one razgovore koji su se vodili na tim sastancima. Gotovi smo. Jeste zadovoljni s onim što ste čuli? Kratko. Do sad kad god sam bila zadovoljna, pogriješila sam. Šupa ne. Reagirat ćemo preko e-savjetovanja, vidit ćemo samo još jedan dodatak da bi bilo dobro da se motivira da infrastrukturu u zdravstvenom sustavu gradimo preko europskih fondova, pa će biti više novaca u državnom proračunu da ne mora doći do poskupljenja zdravstvenog usluga. E-savjetovanje traje, hvala vam na dolasku u večerašnje Otvoreno, hvala gostima u Puli i Dubrovniku. Govorit ćemo još i o zakonima i o zdravstvenoj reformi i u tjednima mjesecima pred nama. Hvala vama poštovani gledatelji što ste bili s nama. Gledajte nas ponovno u ponedjeljak. Sada ostanite uz prvi program, pogledajte treći dnevnik. Ugodan nastavak večeri. Doviđenja.